nam se, što su nam se sredstva Fonda solidarnosti praktično poklopila u vremenskom smislu sa osiguravanjem sredstava iz Nacionalnog plana oporavka otpornosti, gdje smo onda te iste objekte koje smo počeli obnavljati iz Fonda solidarnosti nastavili kroz Nacionalni plan oporavka i otpornosti i sa dodatkom Nacionalnog plana koje je vlada usvojila i predložila komisiji, mi ćemo za projekte koje smo izvorno započeli financirati iz Fonda solidarnosti, nastaviti financirati u smislu cjelovite obnove i poboljšica dodatnih na tim istim zgradama iz Nacionalnog plana oporavka otpornosti, tako da smo osigurali, mi smo predložili, a uvjereni smo da će komisija to prihvatiti, 1.525 dodatnih milijuna eura. Pa kad se onda zbroji 1.3 milijuna eura, koja su iz Fonda solidarnosti, i kao što vidite 1.525 milijuna eura iz Nacionalnog plana oporavka otpornosti, onda možemo reći da će za obnovu zgrada javne namjene i obnovu prometne i komunalne infrastrukture iz sredstava Europske unije biti osigurano 2.528 milijuna eura. To je najbolji pokazatelj koliko je Hrvatska, koliko Hrvatskoj znači članstvo u Europskoj uniji. Takav iznos sredstava, vjerujem da od kad je ustanovljen Fond solidarnosti jednoj državi za visinu štete koja je učinjena jednom prirodnom katastrofom, nije bio nikada doznačen i mi ćemo ta sredstva upravo, kao što sam to rekao, iskoristiti za obnovu tih zgrada. U isto vrijeme smo za energetsku obnovu, izvan ove teme obnove, ali ćemo za energetsku obnovu zgrada neoštećenih u potresu iz dodatka Nacionalnog plana osigurati dodatnih 414 milijuna i 500 tisuća eura. Sad ćemo kratko proći kroz sve ono što smo Fondom solidarnosti obnovili. Kao što vidite, 156 škola i vrtića i 26 fakulteta. Zatim je tu ovdje smo samo pokazivali koje smo to objekte obnavljali. Kad je zdravstvo u pitanju, radi se o 18 bolnica i 56 drugih zdravstvenih ustanova. Samo prolazimo kroz sve one objekte koje smo u zdravstvenom sustavu obnavljali. Ja mislim da su li po vam podijeljene ove prezentacije? Jesu, bit će vam te prezentacije podijeljene, tako da će vam biti jednostavnije onda kasnije kroz proći kroz ovu prezentaciju. Kad govorimo o zgradama kulture i kulturne baštine, obnovljene preko 250 zgrada, 600 km prometnica, 77 mostova, 6 km tramvajskih pruga, 28 km nasipa i obala utvrda, 100 km mreže vodoopskrbe odvodnje i sanirane 217 klizišta i 108 porušenih vrtača. Dakle, osim zgrada javne namjene, u velikom dijelu su sredstva utrošena i za obnovu prometne, kao sam rekao, uvodno prometne i komunalne infrastrukture. Što se tiče obnove zgrada oštećenih potresom, s današnjim danom je na području zagrebačkog i petrinjskog potresa obnovljeno 10.638 kuća i zgrada. U ovom trenutku je